Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti Natašu Tramišak, saborsku zastupnicu. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. I odmah na samom početku čestitam vam Međunarodni dan žena. Kao i naravno svim gledateljicama Osječke televizije. Pa evo, odmah koristim ovu prigodu pitati vas što vama znači današnji dan. Evo, ja ću se također pridružiti čestitkama. Naravno, evo, svim dragim ženama, svim dragim kolegicama također čestitam Međunarodni dan žena. Nadam se da su ga zaista evo provele onako kako su one htjele, uz barem one neke trenutke samo za sebe. Evo, istinu je to lijepo i čuti, ali evo, uživaju li danas žene u Hrvatskoj veća prava nego što su uživale žene nekada? Posebno pri tome mislim na naše majke, na naše bake, pa u konačnici i na naše prabake. Pa da, evo, odgovorit ću i na ono prvo pitanje što meni osobno znači ovaj dan. Pa zaista ispunim vas s ponosom da se ženama daje na značaju i da ovaj dan poseban dan zapravo ispominjemo za sve one žene koje su kroz povijest se i borile da bi mi danas bile ravnopravne sa našim muškarcima, našim muškim kolegama, prijateljima, supružnicima. Jako je važno. Važno je da se na taj način sjećamo svih njih koje su kroz, kažem, povijest prošle tu borbu, ali i da se svi mi danas osvijestimo i spomenemo i same sebe. Koliko doprinosimo društvu, koliko smo važne u društvu i da na neki način se i ohrabrimo. Za žene bi ja htjela reći da je svakako važno da jedna drugu podržavamo. Lijepo je vidjeti kad kolegice napreduju. Lijepo je vidjeti kad imate žene koje su ravnopravne muškarcima u političkom životu, u nekakvom gospodarskom dijelu. Imamo jako puno poduzetnica. Dakle, to je važno komunicirati. Sve više žena se ohrabruje u poduzetničke vode. Vrlo su uspješne. Možemo reći da stvaraju i ozbiljne kompanije od onog malog srednjeg poduzetništva, ali naravno i vode velike korporacije. Osobno znam puno žena koje su upravo na tako važnim visokim funkcijama i lijepo je vidjeti kako žene doprinose društvu. Znači, uz onu tradicionalnu ulogu koju imamo, svakako naravno od nekakvog trenutka rođenja, od onoga što nas se u obitelji odgaja, da uz tu tradicionalnu ulogu majke i žene, da svakako doprinosite i razvoju društva i da se možete ispoljiti i u svemu onome na kraju u čemu ste vi najbolje. U razgovoru sa nekim poduzetnicima rekli su mi, pa iskreno da ti budem, draže mi je, Filipe, da na nekoj čelnoj poziciji upravo i bude žena. Nekako se mogu više orijentirati na njih. Često budu onako brže, ažurnije u poslu i odgovornije se ponašaju. Mislite li da i dalje u našem, ajmo reći, tradicionalnom ipak hrvatskom društvu nekim ljudima to neshvatljivo? Pa ja bih rekla da je sve individualno. Ne volim puno generalizirati i sve ovisi o samoj osobi. Možete imati jako kvalitetnih suradnika i u muškarcima, naravno, isto tako i u ženama. Treba samo dati svakome priliku da se pokaže, što sam spomenula, u čemu je on zapravo dobar i u čemu je najbolji. Netko od nas je jako vješt, ja čovječe u kuhanju, pa će biti izvrstan kuhar. Netko je zaista dobar govornik. Netko je dobar pisac. A neko je vrlo uspješan recimo u matematici ili fizici ili nekim drugim znanostima. I tu ne bih generalizirala gdje su bolje žene, gdje su bolji muškarci. Žao mi je čuti neke brojke, još što se sad istaknuli, da još uvijek ženama onako dajemo više tradicionalne uloge, ne volimo ih isticati, smatramo da one možda nisu dobre za nekakve poslove. Ja nisam to kroz svoju poslovnu karijeru doživjela. Ja sam zaista imala veliku podršku svojih suradnika. Prvenstveno, moj politički put i karijera je krenula uz gospodina Ivana Anušića, gdje on mene pozvao u suradnju u tim. Ja sam njemu bila zamjenica načelnika općine Antunovac tada i to u dva mandata, ali naravno i svim drugim kolegama s kojima sam ja surađivala. U konačnici postala sam i ministrica u Vladi Republike Hrvatske. Imala sam jako dobru komunikaciju sa svim svojim kolegama, evo sadašnjim ministrima, naravno i sa premijerom, gospodinom Plenkovićem. I tu vi vidite da oni zapravo daju veliku podršku i nama da se osnažimo i zauzeli smo, mogla bi tako reći, vođenje vrlo ozbiljnih resora. Kada gledate, evo i kolegica Vučković je na čelu Ministarstva poljoprivrede. Jako zahtjevan i ozbiljan resor. Ministarstvo regionalnog razvoja i fonda Europske unije također bilo, evo, koje sam osobno vodila, ali naravno i Ministarstvo turizma ima svoje izazove. Ja bih rekla da sve zajedno smo tu na neki način doprinosile i vodile odgovorne ozbiljne funkcije. Zanimljivo je, spomenuli ste gospodina Anušića, bilo upravo u vremenu dok je on i bio župan, većina pozicija, rukovodećih pozicija na mjestu pročelnika u Osječko-baranjskoj županiji i jesu žene.
Da, to je i dalje tako. To je slučajnost, ja bih rekla, nije to ciljano birano. Nekako žene sve više očito odlučuju, ohrabruju za preuzimanje tog rukovodećeg dijela administracije. Znači, ovo je administrativni posao, županija vam je, kao inače općine i gradovi, obavljanje javnih usluga, pružanje, znači, svega onoga što javno treba osiguravati našim građanima i mještanima. Ovdje su najvažniji zdravstvo, školstvo, odnosno sustav obrazovanja, gospodarstvo. Ja bih rekla da to su nekakve usluge od kojih naši ljudi očekuju brzu reakciju, ekspresnu reakciju i volimo da u tom dijelu nemamo problema. Žene su sistematične. Više se vole, ja bih rekla, uhvatiti u koštac s tom dosadnom administracijom. Pa možda je to razlog zašto se više žena uopće angažira i javlja na takva radna mjesta. Dakle, evo, županija, kao što ste rekli, je dobar primjer. Možda gdje na neki način se postiže i ta rodna ravnopravnost. I kad bi govorili što je to zadovoljavajuće. Sad vidimo da, naravno, po izbornom zakonu moramo imati minimalno 40% zastupljenosti žena na listama. Hoćemo li reći da smo tu zadovoljni ili ipak želimo da to bude 50-50? Znači, to je uvijek onako malo, ja bih rekla, i što želimo s tim poručiti, ali to zadovoljavajuća brojka. Ali opet je i tu pitanje, žele li se žene baviti politikom? I to je drugo pitanje, tako je, i to je jako dobro pitanje. Mislim da smo tu još deficitarni, da žene zapravo tu treba ohrabriti. Politika kao zanimanje, osim što nosi veliku dozu odgovornosti gdje su žene sigurno spremne se prihvatiti, imamo uspješnih načelnica, gradonačelnica, sada i županica u Hrvatskoj, ali i saborskih zastupnica. Ja sam izvukla podatak, 51 žena je trenutno u Saboru. Dakle, 34%. I to izgleda sada puno bolje nego 2020. kad su se slagale izborne liste, gdje je bilo manje žena. I mogu reći da su sve vrlo aktivne, bez obzira s koje političke stranke dolaze i kojeg spektra, da jednostavno svaka se bori za neke svoje ciljeve. Međutim, što želim ovdje reći, da je to uz tu odgovornost koju politika nosi, to vam je posao kojim se morate potpuno posvetiti. Zapravo tu jako malo vremena imate za onaj dio privatnog života. Vidimo da je to jako teško. Imamo primjer uspješnih žena. Mm-hmm. Vidjeli smo evo sada i predsjednicu Europske komisije, a ponovno novu kandidatkinju, gospođu von der Leyen, koja je uspješno se ostvarila i u svojoj profesionalnoj karijeri, ali i kao majka. Mislim da sam pročitala podatak da ima čak 7 djece. Dakle, to je zaista impresivno vidjeti. Evo i županica Jozić također je bila na vašem mjestu. Isto, gospođa ima puno djece. Gospođa Karolina Vidović-Krišto također je, ima puno djece. Znači, neke žene su ipak uspjele, naravno, u toj svojoj, ajmo to tako reći, i obiteljskoj i poslovnoj priči. Da, međutim, to je jako izazovno. I tu je možda i razlog zašto nema toliko žena koje se ohrabre. Tu vam treba jako velika podrška prvenstveno i obitelji. Znači, naravno, i supružnika, ali i šire obitelji, jer mi svi znamo što nosi za sobom odgovornost obitelji. I pogotovo žene koje su majke i koliko se to obveze. A politika vam je jednostavno zaista posao koji traži angažman 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Vi ste uvijek dostupni. Ako i niste možda u nekakvom uredu, u nekakvom protokolu, ali ste uvijek dostupni. Netko naljuti ako mu se nisi javio, ako mu nisi odgovorio na mail, na poruku i kako već sve to ide. A recite nam, koliko je vama, prvenstveno kao ženi, danas teže baviti se politikom nego, na primjer, vašim muškim kolegama? Osobno to nisam osjetila. Mislim da jednako nekako balansiramo sve te obveze. Mislim da je jednako izazovno. Mi smo zapravo u vremenima gdje se suočavamo sa različitim, mogli bi tako reći, svjetskim krizama i situacijama koje vode u nekakvim smjerovima, možda i unatrag koji korak cijeli svijet. Vidimo da ratovi koji su u posljednjih 2 do 3 godine da zaista angažiraju značajno velik dio država u svijetu i su svi fokusirani na završetak, nadamo se što prije, i tog ratnog stanja. Međutim, da izbijaju neki novi sukobi. Imali smo pandemiju koronavirusa koja je napravila zastoj u radu ne samo javne uprave nego i cijelog gospodarstva. Zastoj u radu gospodarstva znači i stagnaciju, a u konačnici dovelo je evo i do velike inflacije koja se ne događa u Hrvatskoj, događa se u Europi i u cijelom svijetu. To su sve nekakve izazovne situacije. Prvenstveno su izazovne i za same političare koji ovdje moraju donositi određene odluke. Građani žele od politike da nešto promijeni, da nešto popravi, da njima bude lakše, da imaju bolji standard života, žele jednostavno živjeti bolje i uvijek gledaju političare.
Tu je važna uloga da kako je gospodarstvenika, međutim i sami gospodarstvenici često gledaju u političare koji donose određene odluke ili određene zakone. Tu nije jednostavno. Ja bih rekla da ovdje zaista pa evo i žene i muškarci koji se s tim poslom bave na jedan zajednički način jednom sinergijom mogu napraviti najbolje rezultate. Jer svi imamo nekakav drugačiji pogled na to kako bi bilo najbolje. Uvjerena sam da svi oni koji se bave politikom, evo poznam dosta kolega, da se bave iz onih osobnih pobuda, intrinzičnih pobuda, da zapravo promijene društvo i okruženje na bolje. Svako to možda gleda sa svog nekakvog aspekta, da li ideološkog, nekog obrazovnog, nečeg što se bavio ranije, međutim ja sam uvjerena da svi zapravo polaze s tom osnovnom motivacijom. Netko je od nas uspješniji u tome, netko je manje. Kažem, neke ideologije su pozitivnije, neke možda malo manje, ali vjerujem i uvjerena sam da svi polazimo s tog aspekta. A treba prvenstveno uvažavati svačija mišljenja. Ja volim poslušati često i rasprave u Saboru koje dolaze iz klupa oporbe, prvenstveno evo, iz kolega drugih i političkih stranaka, naravno i na desnoj strani, na desnici, ali i na ljevici isto tako, da uvijek poslušate kako oni razmišljaju, što oni to komuniciraju, što se zapravo nekakvim njihovim idejama ili njihovom programu nalazi. Naravno, stranci koja je na vlasti je uvijek najteže. Jeste vi ti koji ste odgovorni za svaku svoju izgovorenu riječ, vi ste odgovorni za svaku donesenu odluku i za sve ono što se nalazi u konačnici u samim zakonskim prijedlozima. Često je lakše biti u poziciji reći da nešto uvijek može bolje. To je uvijek lagodnija pozicija, ali nemate tu razinu odgovornosti. Dakle, u ovom trenutku najveća odgovornost, naravno, na vladi i na Hrvatskom saboru je upravo mislite na HDZ-u. Mislite zapravo da je tu nevažno je li netko muškarac ili žena? Nevažno je. Ovo što govorim je zapravo o našim individualnim karakteristikama, našim osobnostima. Ono što sam rekla na početku nije nekakva ideologija koju zastupamo, ali ipak, ovo što sam rekla, zaista se držim toga, volim poslušati i kolege kada raspravljaju. Nažalost, često rasprava krene u smjeru prepirke, možda to najbolje tako reći, iz jednostavnog razloga, što ako raspravljate o temama koje su isključivo izmjene zakonodavnih prijedloga, to je često nerazumljivo, nije onako jednostavnim rječnikom, znamo kako zakoni izgledaju ili neke odluke i da biste bili prepoznatljiviji široj javnosti ili možda komunicirali, trebali ste imati puno više znanja o svakom od pojedinih teme ili resora. Ali evo, na primjer, vi ste se referirali, evo, vi ste i podržali u konačnici Vladu Republike Hrvatske uvođenju strožih kazni za počinitelje kaznenih djela, jačanju prevencije i snažniju zaštitu žrtava od nasilja u obitelji, posebno žena koje su najizloženije ovom obliku nasilja. Naime, upravo to je jedan konkretan primjer da to praktički mediji ne prenesu. Vi često imate svoja izlaganja u Hrvatskom saboru, referirate se na niz stvari, ali mi to ne možemo vidjeti, naravno, u mainstreamu. Valjda zato što ste normalno komunicirali, normalno ste govorili o toj problematici, niste pravili nekakvu halabuku, niste, ne znam, nisu vas iznosili iz sabornice i tako dalje. Evo pa, kako sada možemo gledati, evo, konkretno na ovo, prvenstveno po pitanju zaštitu žrtava od nasilja? Da, evo, hvala vam, vi ste to primijetili, da zaista sam imala potrebu uključiti se aktivno u izmjene ovog zakonskog prijedloga, zakon o zaštiti od nasilja u obitelji, jer kad gledate brojke u cijelom svijetu, a nažalost i u Hrvatskoj, da gotovo 30% žena je u bilo kojem trenutku života nakon 15. godine doživjelo nasilje od najbližih, prvenstveno od često člana obitelji. To je zaista jedan podatak gdje zastanete i zapitate se je li društvo krenulo naprijed ili nekako u ovom dijelu još uvijek nismo shvatili da se stvari rješavaju komunikacijom, ne nasiljem. U konačnici, ako nema ni komunikacije, da uvijek postoji druga opcija ili drugi način, ali da nasilje sigurno nije opcija i da moramo imati nultu toleranciju. To je bio razlog mog uključivanja. Htjela sam svakako podržati, naravno, i napore ministarstva, pravosuđa i vlade da se takva odredba strože kažnjavanja kao način ili metoda prevencije uvrsti u zakon. Naravno, da, dobro ste rekli, ako vi niste glasni, ako nećete imati možda nekakve izjave koje su onako zanimljivije, zvučnije, onda nećete biti preneseni toliko prema medijima, ali to nam je jednostavno odraz današnjeg društva. Vijesti dolaze jako brzo, mijenjaju se ne više u jednom danu, a mijenjaju se u nekoliko minuta. Mi smo zatrpani svakodnevnim vijestima od ujutro do navečer, sve su senzacije.
Uglavnom su negativne. I tako je, puno je tu portala, puno je tu društvenih mreža. Jednostavno ljudi čitaju ono što je u tom trenutku zanimljivo. Uh-huh. Međutim, bez obzira na to, ja zaista, moj način komunikacije, stil i u političkom životu je do sada bio, a to je da komuniciram ono što može biti korisno. Ono što može biti korisno prvenstveno društvu i svim onima koje ja, na kraju krajeva, i zastupam kao saborska zastupnica iz 4. izborne jedinice. I uvijek mi drago i te nekakve teme se dotaknut, komunicirati neke stvari koje su pozitivne ovdje. Naravno, nisam osoba koja nije kritična i sama prema sebi. Moramo nekad prihvatiti da stvari mogu biti i bolje i uvijek trebaju biti bolje. Moramo se uvijek razvijati, uvijek ići naprijed. Nećemo nikad reći da je sve idealno ili da smo završili neku svoju priču. Uvijek moramo gledati kako ćemo biti još bolji i koje ćemo to stvari raditi ili projekte ili programe koji će nas kao društvo razvijati. Volim istaknuti pozitivne primjere upravo ovdje iz svoje županije. Jer dužnost mi je isto i referirati se na to upravo zato što evo, kroz ovo iskustvo i stotina emisija koje su iza mene, primijetio sam da je sve zapravo veća brojka gledatelja kojima ne odgovara nasilan oblik komunikacije, kojima ne odgovara kada se u Hrvatskom saboru saborski zastupnici i zastupnice konstantno svađaju, vrijeđaju, omalovažavaju, ponižavaju, jer i mi trebamo jasno reći da je nasilje i ono verbalnog karaktera, da je nasilje i ono što gledamo na društvenim mrežama, što neki često pišu ružne komentare o nekome da bi nekoga obezvrijedili, ponizili, da bi umanjili njegov značaj. Ja se osobno nadam da ćemo i nakon današnje emisije barem na neke ljude utjecati da prije nego što i napišu o nekome nešto loše, prije nego što izgovore nešto loše, da će razmisliti i sjetiti se da imaju majku ili su imali baku, možda i kćerku, tetku, strinu i jednostavno biti podrška prije svega ženama, jer ja sam sad se šokirao s ovim podatkom što ste rekli, 30% žena je doživjelo nekakav oblik nasilja. Iskreno to me šokiralo. Mislim da će i gledatelje zasigurno to šokirati. Ali nije se lako baviti vama, ženama, u prvom redu politikom. I sad kad vi to sve uzmete u obzir, vaše iskustva i na lokalnoj razini i na nacionalnoj razini, jesu li žene dovoljno zastupljene u političkom životu Hrvatske? Da. Evo sad kad smo na početku s brojkama krenuli, mogu reći evo, osobno mislim da možemo još bolje. Da bi sigurno oplemenili i politiku kao takvu i da treba dati prilike svim ženama koje iskazuju da imaju nekakve ambicije ili potencijal. I da se pokažu kako mogu u tom dijelu politike doprinijeti što neka unapređenju cijelog društva. Ono što je sigurno će sada biti znakovito i gdje ćemo svi gledati, prvo su kreiranje lista i koliko žena imamo na samim listama, na kojim su mjestima. Uh-huh. I to je ono što će sad biti odraz, možda i pokazatelj koliko smo napravili iskorak u ovom dijelu približavanja onim zakonskim zadanim kvotama. Ja sam dosta bila skeptična, evo mogu reći, prije 10 godina kad smo govorili o uvođenju kvota, obveznosti, trebamo li dati nekom prednost ili ja ću se osobno staviti u ovu poziciju cipala samo zato što sam žena ili zato što imam kvalitete. Na prvom mjestu, naravno, čovjek reći dajem priliku svakoj osobi, svakom čovjeku po osnovi njegovih kvaliteta. Međutim, očito kad pogledate sve ove brojke i onda vidite da ipak nije baš tako jednostavno i da su potrebne kvote. Jer kada govorimo, primjerice, evo i o muškim kolegama, niste baš možda i vidjeli primjer da se od njih traži neka ekstra velika stručnost ili znanje da bi oni negdje napredovali. Nekako je to njima prirodnije ili lakše. I mislim da sad kada gledam taj odmak i nakon evo, i visoke politike, vidim da je ipak potrebno da imamo tu kvotu. Mm-hmm. Jer onda ćete kroz tu nekakvu brojku žena sigurno dobiti i priliku da se ona kvaliteta pokaže. Često trebate otvoriti priliku da bi se kvalitetni ljudi mogli dokazati i pokazati. Tako da evo, sada kad to gledam, sigurno jesam da takva kvota ostane, da je što više moguće pokušamo ispoštovati. Naravno, to nije niti jednostavno. Mm-hmm. Što ste rekli, nemate dovoljan broj žena koje se bave politikom, pa da biste onda mogli reći sad ćemo mi imati na listi 5, 6 ili 7 žena, jer to je tako obvezno pa to mora biti. Ja naravno nisam, kažem, a priori niti zato, ali ipak neka ta kvota ovdje bude, pa ćemo mi i kroz to dati priliku mnogim ženama. Ja kao muškarac mogu definitivno reći da se apsolutno slažem s vama i jučer sam u jučerašnjoj emisiji, kontakt emisije TV Replika, kad smo pitali gledatelje obilježavate li Međunarodni dan žena, rekao da je ženama definitivno teže nego li muškarcima, sviđalo se to nekome ili ne.
jer vi žene često doživljavate ono što se nažalost i dan danas doživljava, razna generaliziranja, razne predrasude. Ako je žena uspješna, ona je to postigla ovako. Ako je žena slučajno punija, reći će se joj vidi debele, ovakve ili onakve. Ako žena nije našminkana, reći će joj vidi što je neuredna. Ako je žena opet našminkana, reći će ja, pa ona se stigne šminkat, ona se samo bavi sama sa sobom. Niz je takvih primjera, da ih ne navodim, jer ipak smo na televiziji, poštujemo nekakve standarde u komunikaciji, pa ne želim koristiti vulgarizme. Ali bila žena sređena, bila žena nesređena, bila žena zgodna ili nezgodna, kako god to možemo nazvati, uvijek će se naći neki pametnjakovići koji će toj ženi naći nešto da joj prigovore. Dok istovremeno muškarci to baš i ne doživljavaju. Znači... Da, tu ste u pravu. Međutim, jednostavno, to ne trebate doživljavati. Mm-hmm. To jednostavno treba ignorirati. Znači, vi se fokusirate na ono što zagovarate, na ono što jeste, na one kompetencije koje imate i jednostavno ovo drugo sve ne trebate jednostavno doživljavati. Trebate se ograditi od toga. Ja bih rekla da ste tu u pravu. Tu često smo i mi žene te koje volimo komentirati. Druge žene nismo davale, ovo što sam rekla na početku, dovoljno jaku podršku. Mislim da tu i pokazuje na kojem smo stadiju još kao društvo, da se itekako trebamo još razvijati. Općenito bih ja rekla o svim nekakvim negativnim komentarima. Najčešće vas odgajaju onako da vam kažu budite pristojni. Mm-hmm. To je osnovno. To zaboravljamo kad odrastemo. Znači, to je to. Onako kako bi trebali biti, budite pristojni. I nikad ne znate što netko drugi proživljava. Niste u njegovim cipelama, niste prošli isti put i ne treba nikoga suditi. Tu možda smo mi, ja bih rekla, evo kao društvo još puni predrasuda. I vjerujem da će se kroz neko vrijeme, kada više komuniciramo upravo i ovome, da te predrasude jednostavno treba maknuti sa strane, da treba gledati čovjeka kao osobu prvenstveno i vidjeti koje su njegove pozitivne strane, ne samo mane, da ćemo to još morati zapravo na neki način doći do toga da radimo na tome i da postignemo nekakav taj odnos jedni prema drugima. Vraćam se sada opet kad govorimo i odnos žene i muškaraca i ta ravnopravnost. U biti sve počiva na tome. Znači, sve se može rješavati dijalogom, sve se može rješavati komunikacijom, a ako čak i nje nema, postoje nekakvi drugi načini, postoje načini udaljavanja, postoje načini jednostavno sve bolje osim tog nasilja, osim vrijeđanja, bilo ono verbalno, bilo nekako nasilje fizičko, jednostavno to mora biti neprihvatljivo i ta nulta stopa tolerancije zaista mora postojati u društvu. Ali i upravo ovo što ste spomenuli, moramo se osvijestiti da je i verbalno nasilje također nasilje. Znači, da sve ono što mi komuniciramo ili govorimo itekako ostavlja posljedice na druge ljude. I često dovodi u konačnici do suicida i do ljudi koji čine uistinu stvari koje su uzročne. O tome se baš i ne govori pretjerano, nažalost, u našim medijima, posebno što je izraženo i na društvenim mrežama, što niti je normalno, niti prihvatljivo. Pa evo, ja se nadam da će i gledatelji također malo analizirati sve što čitaju i vide da je ta negativnost koja nas apsolutno nigdje neće dovesti, ni na koji način. Ali evo, pošto nam je ovo turbo izborna godina, i uistinu, evo, liste se još, pretpostavljam, kod većine, velike većine političkih stranaka u Hrvatskoj nisu sastavile. Kako biste vi, evo, na primjer, potaknuli ili motivirali da se još veći broj žena uključi u društveno-političke procese Republike Hrvatske? Ili sada kada će se liste sastavljati, možda da ne sjede samo sa strane i ne gledaju, nego da kažu, ali čekajte, i ja sam to i to. Niste samo vi. Kako ih, evo, motivirati, potaknuti? Da, svakako mislim da je to proces. Da morate biti uključeni, aktivni, možda i na nekakvom profesionalnom dijelu, u nekakvom profesionalnom životu. Možda ste negdje profesorica, znači već kemije ili biologije, ili možda ste profesorica, ne znam, na ovim informatičkim znanostima, ili ste liječnica. I svakako imate određene sklonosti, imate preferencije ideološke, bilo one lijevo ili desno, i smatrate da ste u svom resoru osoba koja ima itekako što za reći i možete doprinijeti nekakvoj kvalitetnijoj kasnije i doradi ili izradi nekakvih zakonskih prijedloga, mislite da tu možete doprinijeti. Trebate se svakako angažirati prvenstveno
i angažman u politici važan. Morate biti u političkoj stranci, na terenu, bliski sa kolegama i na neki način se tu pokušati nametnuti. Jer, vjerujte mi, svatko tko radi svoj posao kvalitetno, dobro, predano, ne ostane nezapažen. To je bio moj moto od početka. Jednostavno, treba se truditi i raditi na onom radnom mjestu na kojem jeste ili na onom poslu kojeg radite, obavljate, na neki način biti i prisutni, ono što sam rekla, i društveno i politički se angažirati. Nećete ostati neprimjećeni. Ako zaista iskreno ste se posvetili i radite taj posao onako kako najbolje možete i znate. Ovo što ste sami rekli, možda se žene nekad i ne odlučuju samo za politiku, iz razloga što eto, ne žele biti eksponirane javno, imaju puno privatnih obveza, boj se da će im to na drugoj strani nekako biti zakinute. Ima tu niz razloga. Međutim, ja im poručujem svakako, sve koji imaju ambiciju, koje vole komunicirati, vole biti aktivne, društveno angažirane, bez obzira koje su struke, kojeg su obrazovanja, što su završile, sigurno imaju svoje mjesto i uvijek mogu doprinijeti svojim radom. Neka se svakako angažiraju, neka se svakako aktiviraju i vjerujem da ćemo možda kroz ovaj izborni ciklus ili sljedeće, ali sigurno i doći do toga da imamo 40% žena u politici i ne samo, bih rekla, u politici, neovisno na kojem ste mjestu, nego na ključnim, odgovornim funkcijama i rukovodećim radnim mjestima i da ćemo tu pokazati da jednako kao i muški kolege možemo kvalitetno obavljati svoj posao. Pokazati primjerom upravo, evo možda i sada, malim curicama koje su sada možda i kod baka i djedova na čuvanju, da mogu uspjeti, da trebaju biti snažne, da ne trebaju odustajati od svojih snova, želja, bilo da žele biti liječnice, bilo da žele biti dizajnerice, bilo da žele biti vrhunske ili kuharice ili profesorice ili doktorice, liječnice. Tako da, ali ipak to što ste spomenuli je vrlo važno, te inicijative i taj kontinuirani rad je uistinu važan u konačnici da se i dokažete kao osoba. Pa evo, koje su u konačnici vaše dosadašnje inicijative i nekakvi prijedlozi u društveno-političkom životu Republike Hrvatske na koje ste vi kao Nataša Tramišak iznimno ponosni? Da, sad pitanje, ne volim reći da sam ponosna sama na sebe. To nekako meni nije baš sklono govoriti, niti to trebam, niti to nekako ističem, niti taj osjećaj poznajem kao takav. Mogu reći da ono često što sam osjećala kad bih nešto, nekakav proces ili nekakav projekt priveli kraju, onda osjećate onako zadovoljstvo da ste nešto uspjeli dobro napraviti. Više bih to tako komunicirala. Svakako, taj put fondova Europske unije koji sam ja započela još 2009. godine dolaskom u općinu Antunovac, kada nije bilo puno stručnjaka, eksperata, kako god ih nazvali, ili konzultanata koji se bave fondovima Europske unije, prepoznala sam područje, dobila podršku u kojem trebam se usavršiti. Iako tada i kao političarka, ja sam vrlo rado prihvatila to učenje nekih novih znanja i rad u administraciji, jer kao pravnica to mi nije bilo strano. Mogu tu reći da osobno sam zadovoljna što sam tako odlučila tada, jer je niz lijepih onako projekata kroz ovo vrijeme koje smo uspjeli realizirati. Nikad to nije jedna osoba sama za sebe. To sam uvijek isticala i uvijek ću govoriti. U svakom projektu je važan tim ljudi koji s različitih opet aspekata ili različiti dio posla odrađuje. I ovisi o kompleksnosti projekta, toliko vam je tim i velik. Ako su projekti nekakve manje vrijednosti ili manje zahtjevni, imate manje timove, troje, četvero ljudi, do nekoliko desetaka ili više ljudi ako su veliki strateški ili kompleksni projekti. Na kraju, mogu reći, evo, krenula sam sa timom od možda 5-6 ljudi u Razvojnoj agenciji općine Antunovac, gdje smo provodili projekte od biciklističkih staza, od tipa projekta za želi koji se nastavlja već dugi niz godina. Ja sam jedna od onih inicijatora i takve vrste projekata još iskroz IPU gdje smo pripremali i pisali takve projekte pojedinačne. To je odličan projekat kojega ste spomenuli, upravo zato što uključuje niz žena, žena kojima fali radnog staža, žena koje su pred mirovinom, koje teško žive i opet one brinu o poprilično velikoj, visokoj brojci žena. Uistinu, da, zanimljiv projekt je za želi. Na drugoj strani, naših starijih sugrađana koji trebaju podršku i pomoć u kući pri obavljanju svojih svakodnevnih zadataka. Tako da mi je drago da je to jedna inicijativa koja se zaista nastavlja. Kolege tada iz Ministarstva rada su to prepoznali i to podigli ne samo kao jedan projekt, nego na razinu cijelog programa. Osim toga, naravno, infrastrukturni projekti,
infrastrukturni projekti koji su onako vizibilni, opipljivi. Hrvatska je ušla u Europsku uniju kao država koja je bila još izuzetno u velikoj fazi razvoja i velikoj potrebi za infrastrukturu. Infrastrukturom možemo reći od prometne infrastrukture, vodno-komunalne, možemo govoriti naravno o potrebama za razvoj gospodarstva, znači poslovne zone, poduzetnički centri, inkubatori. Govorimo o ulaganjima u samo poduzetništvo, u istraživanje, razvoj i inovacije. Naravno, imali smo velike potrebe za ulaganjima u obrazovanje, u zdravstvo. Ja mogu reći kroz ovih 10 godina diljem Republike Hrvatske, a prvenstveno naravno sa zadovoljstvom kod nas u Slavoniji i Osječko-baranjskoj županiji, da imamo niz projekata koji su realizirani koristeći i taj potencijal i te prilike iz fondova Europske unije, ali zahvaljujući i velikom angažmanu svih nas u Hrvatskoj. Jer ti fondovi ne dolaze sami za sebe, ti projekti se ne provode sami od sebe. Regionalni distribucijski centar je definitivno primjer dobre prakse putem koje i druge jedinice lokalne samouprave, u prvom redu evo županije i možda veći gradovi, bi trebali možda ili mogli slijediti upravo primjer Osječko-baranjske županije. Da, tako je. Strateški projekt Osječko-baranjske županije je dugo najavljivan. Međutim, nije bilo puno pokrenutih aktivnosti do dolaska župana Anušića, gdje je odmah u startu i meni kao dio svog tima i drugim kolegama zadao da se taj projekt pripremi, da bude spreman i da potražimo izvore financiranja. Nacionalni plan oporavka i otpornosti je dao izvore financiranja kao odgovor za rješavanje tog problema s kojim se suočavaju prvenstveno naši voćari. Mi kada govorimo o cijenama poljoprivrednih proizvoda, zašto se često spominje da je dobro imati one kratke lance opskrbe, jer onda proizvod u onom trenutku na poljima kad je ubran može brzo doći do stola, pa postiže i nekakvu najbolju cijenu, najbolje kvalitete. A međutim, naravno da nismo male zajednice, nego nekako smo povezani sa Europom, ali i globalno. Tu dolazi i do različitog uvoza u Hrvatsku, naravno izvoza. Ako mi želimo biti dovoljno konkurentni, dati priliku našim proizvođačima da postignu najbolju cijenu, onda je jedan od odgovora sigurno distributivni centar. Zašto? Zato što vi skladištite vaš proizvod u onom trenutku kad ste ga ubrali, birate najbolju kvalitetu i vi postižete određene uvjete čuvanja, skladištenja proizvoda dok cijena njegova ne bude ona koja je za vas najpovoljnija, najbolja. Jer neki su odustajali od bavljenja poljoprivredom upravo iz tog razloga zato što nisu imali gdje skladištiti sve ono što su proizveli, pa su nerijetko to i bacali po šumama. Da, sezonski, ono što znamo da kad dolazi sezona određenog proizvoda, onda on ima najmanju cijenu, najnižu. Međutim, kasnije tijekom godine, onda mi tražimo po trgovačkim centrima i kupujemo te proizvode koje dolaze iz uvoza, iz nekih drugih hladnjača, iz drugih država. Međutim, nismo imali odgovor za svoje proizvođače. Tako da je ovo sigurno dobar primjer. Oni su već bili u prvoj godini poslovanja, mislim preko 70% da ne govorim točnu brojku, popunjeni, što doista govori koliko je to bila potreba. I vjerujemo da sad će se nastaviti razvijati u nekakvoj svojoj drugoj fazi. Onda govorimo i o preradi i tih proizvoda koji su tamo skladišteni i razvoj možda i nekakvih drugih dodatnih skladišnih prostora za meso ili mesne prerađevine. Svakako da, istaknut ću ovdje kad ste spomenuli te strateške projekte, naravno gospodarski centar, nezaobilazan zadnjih godinu dana gdje je jako velik broj aktivnosti, jako velik broj posjetitelja, atraktivan prostor koji svi, mogu tako reći, žele doći i vidjeti ga. Održava se osim velikog broja sajmova, nekih i naših tradicionalnih koje smo imali u Osijeku, ali i sada i nekih novih, da imamo interesa od strane i nekih drugih organizatora događanja. Tako da sigurno govori o jednoj dinamičnosti već sada komunikacije sa gospodarstvom. Vidimo da se popunjava i poslovna zona grada Osijeka, dolaze nam i strani investitori. Dakle, sve to ipak govori da su se ovdje poslagali neki dobri temelji. Govori o tome da je politika ovdje otvorila vrata, da smo bili spremni na širu komunikaciju i da na taj način pokušamo riješiti one dugogodišnje ili, ja bih rekla, možda i 30-godišnje probleme koje mi ovdje imamo. Da, nerijetko se govori u društvenom prostoru Republike Hrvatske. Ta istočna Hrvatska je slijepo crijevo. Tu se ništa ne događa, tu ništa nema. Uglavnom, do sada smo imali prigodu slušati dosta tih nekakvih negativnih stvari protiv kojih retorika. Ja jesam osobno, jer i živim ovdje i živjet ću ovdje evo, dok ne umrem, ali upravo takvi dobri primjeri, primjeri dobre prakse nama pokazuju da mi privlačimo druge investitore koji dolaze iz drugih zemalja, što Europe,
što u konačnici evo i američkih investitora. Pa evo i da za sve druge gledatelje koji nas prate i putem IPTV-a i putem radio televizije Herceg Bosne, ipak ovdje se nešto događa. I mogu slijediti primjere dobre prakse. Tako je, ja bih rekla i ne nešto, nego puno toga. Mi smo, možemo zbrojiti i nabrijali smo više od 1 milijardu eura ulaganja u posljednjih 10 godina upravo na području Osječko-baranjske županije. Kada govorite o svih 5 slavonskih županija, to je više od 2,5 milijarda eura. To su zaista respektabilne brojke. To znači da se ovdje ulaže, da ovdje postoje potencijali. Još moramo raditi naravno i dalje, nema stajanja. Jer puno izazovniju situaciju smo imali možda nego Zagreb prije 10 godina, kad je on već bio na određenom stupnju razvoja, koji se naravno i dalje treba nastaviti razvijati i razvija se. Mi ipak smo bili dosta iza, možda na nekakvom začelju regija kad govorimo o cijeloj Europskoj uniji, to se situacija ipak mijenja, ali to ne može doći niti u nekoliko godina, iako bismo to naravno voljeli, ali je, sve ima to nekako svoje vrijeme i važno je da smo ušli u taj pozitivan zamah. Znači, ušli smo u pozitivan razvoj. Ta negativna retorika više ne pristaje nikome. Ja se nadam da neće niti političkim drugim opcijama sada u izborima. Jer to je retorika koja zapravo i tjera mlade van. Prvenstveno i taj način komunikacije gdje netko onda stvara percepciju da je negdje dalje bolje. Najbolje je upravo ovdje gdje živimo. Najbolje je u našoj Hrvatskoj, najbolje je u našoj Slavoniji, najbolje je u našem Osijeku. I tu možemo stvoriti kvalitetne uvjete života. Ovisi i o svima nama samima. Ako mi svi koji smo u nečemu stručni ili kompetentni odlazimo negdje dalje, onda i ovdje ostaje bez tih kompetentnih, kvalitetnih ljudi. To se Hrvatskoj dogodilo. Kada pogledate tih 10-15 godina unatrag, kad su nam odlazili mladi, odlazili su mladi širokog raspona stručnih znanja, koji nam sada fali i nedostaje. I danas uvozimo strane radnike. Upravo iz toga razloga što oni sada tu nedostaju. Ja se nadam da će se velik dio njih ipak koji nisu se tamo na neki način udomačili ili stvorili nekakav život ipak vraćati, jer ovdje imaju itekako kvalitetne prilike. Mi zapravo sve njih trebamo. Naravno da ono što njih može motivirati to je sigurno plaća, odnosno cijena rada koja neminovno je porasla i mora rasti i dalje. I mi kroz nekoliko godina možemo doći na standard, možemo reći tako, ovih država, evo, na primjer, Njemačke Slovenije. Ili Irske koji su mladi izlazili, ili recimo pa primjer Slovenija i Slovenija. Slovenija bi bila dobar primjer, oni su nam blizu. Da, ili ipak pozitivni pomaci se događaju. Znači stvoreni su pretpostavke, stvoreni su preduvjeti. Ima još naravno strateških projekata koje moramo rješavati, poput Kliničko-bolničkog centra u Osijeku, izgradnja nove infrastrukture, jednog izuzetno velikog kompleksa, ali koji će kompletno promijeniti i vizuru samog grada Osijeka, a 215 tisuća kvadrata. Klinički bolnički centar intenzivno radi već nekoliko godina na izradi kompletne dokumentacije. Jer za takve projekte je potrebno nekoliko godina da bi se dokumentacija pripremila. I mi se zaista veselimo evo sljedećem sazivu vlade koja će donijeti odluku o financiranju izgradnje. Mislite li da će novi izbori donijeti nekakve promjene na bolje? Pa evo, u konačnici u smislu, hoće li se onda u mandatu nove vlade početi graditi nova bolnica u Osijeku? To je svakako ono što ćemo mi predlagati, ono za što mi zagovaramo. Dokumentacija je u cijelosti gotovo spremna. Čeka se građevinska dozvola, rješavanje zadnjih nekakvih detalja oko imovinsko-pravnih odnosa i to bi trebalo biti spremno za već krajem ove godine za početak realizacije. Ja vjerujem da to niti jedna vlada ne može zaobići, a mi sigurno ovdje u 4. izbornoj jedinici to ističemo kao svoj najvažniji i najveći projekt. To će vjerojatno i gospodin Anušić tako i komunicirati. Osim toga, naravno, željeznička infrastruktura, vidimo da su velika sredstva ugovorena za razvoj željezničke infrastrukture. Ova pruga od Zagreba, Novska, pa Vinkovci i u konačnici Osijek treba biti modernizirana, obnovljena. Mi moramo u konačnici do kraja ovog desetljeća imati brze vlakove, a onda se tu naravno olakšava i ta komunikacija gospodarstva. Kad ćete vi vlakom moći putovati oko sat i pol, možda nešto više do Zagreba, to sigurno komunikaciju vama ubrzava i olakšava, rasterećuje ovaj promet autocestom. A i trenutno sada umirovljenici imaju besplatno korištenje vlaka u Republici Hrvatskoj. Da. Kad se modernizira, onda bi to trebalo zadržati. Onda imaju i dalje. Da. Svakako, da, ima tu, kažem, dosta ovo je bila malo šala, treba sigurno još raditi. I imamo mi još toga što kod nas je potrebno da bi ta glavna okosnica infrastrukture bila zaista spremna. Da kažem, sad imamo nadogradnju.
Često ste vidjeli da se spominje i u medijima da Hrvatska premalo ulaže u istraživanje i razvoj, dakle i u znanost. Uh-huh. Pa kad vas opterećuje ovaj osnovni temeljni problem, infrastrukturni problem, kad niste imali dovoljno ulaganja u škole, kad niste imali dovoljno vrtića, kad niste imali dobre prometnice. Imali smo razaranja, što druge, na primjer, europske članice nisu imale. Tako je. I često se to smetne suma i kaže, joj, pa šta ono tamo, pa mi smo milijarde i milijarde eura imali štete. Tako je. I morate tu onda dovesti, ja kažem, u prvu temeljnu infrastrukturu na zadovoljavajuću razinu, da biste vi onda lakše mogli ući u tu brzinu razvoja inovacija. Naravno da je to državama koje imaju sve riješeno sada možda i lakše. Međutim, ja bih rekla kroz ovih 10 godina da smo naučili puno. Naučili smo za što možemo koristiti sredstva iz fondova, koja je njihova namjena. Nije za sve što se mi možda i sjetimo ili bismo baš htjeli. Oni imaju svoju namjenu. Sad je sve fokusirano na zeleno, digitalno i naravno i puno više sredstava prema gospodarstvu i istraživanju, razvoju, inovacijama. A to je ono što će onda gospodarstvo Hrvatske gurnuti sigurno u još boljem i kvalitetnijem smjeru, da ne ovisimo više toliko o turizmu i da ne zbrajamo brojke nakon turističke sezone, koliko je Hrvatska tu prihodovala, već da veću još snagu fokusiramo upravo na ovu drugu vrstu gospodarstva, na industriju, prvenstveno na proizvođačku industriju, ali na sve onda ono što će gospodarstvo činiti stabilnije. Znači, svi bi trebali zapravo iz ove nove financijske perspektive osjetiti benefite kroz naredni period. Da, tako je. Trebaju sad ponovo je period kad se trebaju pripremati projekti, kad kreću prvi pozivi. Nacionalni plan oporavka i otpornosti već traje posljednjih 2-3 godine, ali on sad se bliži kraju. Znači, rokovi su do srpnja 2026. za korištenje plana oporavka i otpornosti. Ono što se sad događa je ubrzavanje priprema za korištenje perspektive do 2027. odnosno do 2029. Dakle, ovo znači novo razdoblje, novi mandat, tako je, korištenje sredstava do 2029. I tu sad imamo prilike razvijati one stvari i završiti ona ulaganja koja nismo uspjeli u prethodnom razdoblju. Zanimljivo, ali evo, ipak zanimljivo je i sa strane oporbe i sve ono što oporba govori. Pratimo, naravno, moramo pratiti, moramo gledati. Vi to gledate izravno u Hrvatskom saboru. Imali smo sada i ujedinjenu oporbu na neki način. To jest, evo, konkretnije ljevicu i centar. 10 stranaka je u priči, nositelj te priče je SDP, pa mislite li da oni kao takvi ujedinjeni mogu ozbiljnije ugroziti Hrvatsku demokratsku zajednicu? Pa gledajte, svaka politička opcija će sada kalkulirati kako doći do željenog cilja, a to je što veći broj mandata, biti većina u Hrvatskom saboru. Naravno da su oni, ja bih rekla, iz tog pragmatičnog razloga zapravo se dogovorili. Međutim, oni često kad ste ih gledali tijekom rasprava o komunikaciji ni nemaju puno sličnosti, iako su onako ideološki obojeni na toj lijevoj strani, ali oni se dosta razlikuju u nekim svojim stavovima. Kako će to funkcionirati, nisam sigurna, to će njihovo biračko tijelo procijeniti. Ja vjerujem da će ipak rezultati koje HDZ radio u ovih posljednjih 4 godine i ovi konkretne brojke, konkretni pokazatelji, ali što sam rekla, imate opipljive rezultate, imate izrađenu infrastrukturu, sigurno biti prevaga kod birača. Što će nam donijeti ti izbori nakon, to ćemo sve tada vidjeti. Komunicirat će se jasno i program Hrvatske demokratske zajednice, nasuprot naravno programu svih drugih stranaka, a onda ćemo tražiti podršku birača za taj program da se on i realizira. Dakle, gledamo u fokus svakako razvoj Hrvatske do 2028. Godine, a onda naravno i dalje. Gledamo kako iskoristiti što više ove benefite koje imamo kao članica Europske unije. Moramo tu priznati sami sebi da kao, ne samo da imamo benefite, imamo i određene odgovornosti. Vidjeti kako između toga balansirati, kako unaprijediti sebe, ojačati svoje gospodarstvo, svoje snage, svoje fiskalne kapacitete, ne samo na nacionalnoj razini, već bi rekla i na lokalnoj i na regionalnoj razini, i kako učiniti standard hrvatskih građana boljim. Ja mislim da prvenstveno treba biti fokus još veće mirovine, bolji uvjeti života i rada, veće plaće. Mislite li da bi upravo o tim temama trebali svi kolektivno više govoriti u Hrvatskom saboru? Da. I gledati kako do toga možemo doći. Znači, to nije samo evo izgovoriti ovakvu rečenicu da trebali bi, ali kako ćemo mi sada to postići? Kako će minimalac u Hrvatskoj biti veći od 1000 eura? Što moramo napraviti da bi nam gospodarstvo to moglo na kraju krajeva prihvatiti, da bi se to moglo dogoditi? Ta komunikacija će sigurno sada biti otvorena. Vjerujem da će svi
ići upravo u tom smjeru i odgovor za kvalitetniji bolji život svakog građana je naravno da on osjeća da on ima bolji kupovnu moć, da on može sve osobne potrebe zadovoljiti sa svojim primanjima, sa svojom plaćom koju zaradi na svom radnom mjestu, a i našim umirovljenicima naravno da te mirovine budu adekvatne, da oni mogu kvalitetno živjeti taj mjesec kad tu mirovinu dobiju, da ne moraju zapravo puno štediti na osnovnim potrebama. Jer kad to slušate, to je zaista najteže vidjeti. Evo, meni osobno, bez obzira što sam u Saboru kao saborska zastupnica, vjerujte mi, itekako slušam te priče naših građana, gledam sve te emisije u kojima se o tome komunicira i znam da tu moramo biti još bolji. Koji su loše po vama, a koje su dobre strane članstva u Europskoj uniji? Pitao sam naime to i gledatelje Osječke televizije. I bilo je tu istinu svakakvih komentara. Ali evo i vi kao bivša ministrica i kao stručnjak prije svega za europske fondove, naravno i kao prije svega čovjek koji ima svoju obitelj, ima svoje prijatelje, često ste okruženi razno raznim, kako bih to mogao možda dobro reći, krivim mišljenjima ljudi što to zapravo Europa je. Pa evo, kada to pogledate, znači što bi onda to po vama bilo dobro vezano za Europsku uniju, a što loše? Na prvom mjestu ono što svi prepoznajemo, to su fondovi Europske unije, to su europska sredstva, bespovratna sredstva koja su bila Hrvatskoj na raspolaganju, više od 10 milijardi eura u proteklom razdoblju, sad komuniciramo 24 i to sigurno svi moramo istaknuti kao pozitivnu stranu. Dodatno, ja bih rekla da tu osim tih sredstava, vi vidite da ste kroz implementaciju fondova, tih operativnih programa i projekata se usmjeravali u određenom smjeru. A to su te europske politike. To su jednake politike koje su funkcionirale i funkcioniraju u jednoj Njemačkoj, u jednoj Francuskoj, u jednoj Belgiji, Nizozemskoj, Švedskoj, koje njih guraju negdje prema naprijed. I vidite da ako Hrvatska prati te europske politike, da zapravo i mi se onda pomičemo u tom smjeru razvijenih zemalja. Mi smo trenutno na 73% prosjeka BDP-a Europske unije. Mi smo bili daleko ispod 60%. Znači, tu vidite da se taj pomak dogodio. Jesmo li dalje znači, među borima? Taj dio fondova se mora preljevati u sve druge sfere. Nismo najgori, a da pače možemo biti naravno bolji, to uvijek kažemo, onak do zakritičnost, da, radimo dobro, idemo im biti još bolji. To sigurno svi želimo. To su nekakve pozitivne strane. Vidite puno više mogućnosti za naše gospodarstvenike. Njih možda ne vidite dovoljno u javnom prostoru da oni komuniciraju. Koliko je njima sada kao gospodarstvenicima lakše ili drugačije poslovati. Kolike su to poslovne veze koje su sad već stvorili sa tvrtkama na razini cijele Europske unije. Kao tu svi funkcioniramo kao jedno zajedničko europsko tržište. To je više od 450 milijuna ljudi. To su potencijali. Drugo vam je i kroz obrazovanje. To je prilika i mladima da se obrazuju u nekim drugim državama. Ona je Erasmus program koji dosta dobro funkcionira, ali i mladima koji dolaze u Hrvatsku. Vidjeli ste čak i u Osijeku, imate kulture, primjer, naravno. Imate i primjere na Medicinskom fakultetu u Osijeku koji je u Osijeku doveo strane studente, studij na njemačkom jeziku, evo to mi je prvo ono čega sam se sjetila. Tu još nismo dovoljno dobro sve te prilike prepoznali, jel to ako netko ode studirati u inozemstvu ne znači da se ne treba vratiti u Hrvatsku, ovdje nešto pokrenuti i ovdje iskoristiti onda drugi dio tih mogućnosti, to su ti fondovi. I svakako ono što je najvažnije, jedna sigurnost i stabilnost koju vidimo u vremenima kriza. To su prednosti. Naravno, neki nedostaci su da nam se i velik dio onog paketa zakonodavnog prvenstveno donosi na razini Europske unije, a onda se implementira ili transponira u nacionalno zakonodavstvo. Tu bi trebali malo više informirati građane. To sam je čak u jednoj replici u Hrvatskom saboru spominjala kad smo govorili o radu HRT-a, da bi trebalo uvoditi baš upravo posebne emisije gdje bi se komuniciralo našim građanima što se taj tjedan raspravljalo u Europskom parlamentu, čisto da budu informirani. I onda se to sve preslikava naravno na naše nacionalno zakonodavstvo. Tu bih ja rekla možda taj dio, što sam rekla, ne samo pogodnosti fondova, nego i te nekakvi dio obveza i odgovornosti imamo mi zajedno sa svim drugim državama članicama Europske unije, bez obzira što smo mi mali po broju stanovnika, jedna mala država,
ali se tamo odluke donose na jedan drugi način. Možete komunicirati sve ono što je kvalitetno, dobro, kako za Hrvatsku, tako će biti možda i primjer i za neke druge države. To se sad već događalo, naši zastupnici su vrlo aktivni, ja ih sve redovito pratim, svako u nekakvoj svoj domeni. Međutim, kažem, informiranje šire javnosti u Hrvatskoj mislim da je potrebno. I da bi tu trebali poraditi da se zaista uvode posebne misije, da vidimo što se to događa u Europskom parlamentu. Da budemo informirani. Zapravo, glavni ključ svih problema je u tome što su često neinformirani. Evo, u konačnici sam Pleter je ovdje upravo iz tog razloga da bi se na jedan drugačiji način i saznala nekakve stvari detaljnije o nekakvoj problematici upravo od za neka područja najstručnijih i najkompetentnijih ljudi, prvenstveno vas koji ste u politici. Da, jer to sam htjela evo i završiti, to su te možda i nekakve negativne strane, jer može se donijeti nekakav propis koji nekom gospodarstveniku ili poljoprivredniku ili negdje dalje u nekom drugom sektoru, nekom građaninu Hrvatske nije onaj koji bi htio da naša Sabor, naše zakonodavno tijelo transponira ili usvoji. I onda bi imao to priliku, ako informiran, komunicirati i tražiti i od naših zastupnika da se tamo nešto drugo komunicira ili mijenja. Dakle, europske direktive, europske uredbe se donose na razini Europske unije, onda se ona svaka za sebe na odgovarajući način prenosi na razinu Hrvatske, odnosno u hrvatsko zakonodavstvo. Uredbe koje se direktno primjenjuju, direktive koje daju odgovarajuće smjernice, pa tu onda vi sami imate malo više prostora za kreiranje. Evo, mislim da to bi sigurno svi isticali možda kao nekakvu negativnu stranu, međutim puno je ovih više pozitivnih i jako je dobro što mislim da je velik broj hrvatskih građana podržava zapravo to što smo ušli u europsku obitelj, što smo dio Europske unije i na kraju krajeva to su nam bile velike težnje, što smo se okrenili upravo. Da, i često neki gledatelji su znali reći, znate oni u Europi, ja kažem, pa nisu mi oni u Europi, Europa. Mi smo Europa. Tako mi smo je. Ta zapravo Europa s kojom smo se nekada davno, evo i u vrijeme vaše mladosti i moje, zapravo uspoređivali, joj, idemo u Europu, idemo kod onih. Tako zapravo trebamo naučiti da smo upravo mi dio te obitelji. Tako je. Sad kad vidimo posebno što se događa na istoku, što se dogodilo ratom u Ukrajini, pa vidimo i nekakve negativne trendove koji su krenuli u susjednoj Srbiji, što je uvijek alarm u Hrvatskoj, što moramo uvijek biti svjesni da treba posebnu pozornost uvijek obraćati i na ono što se događa kod njih. Vidimo da je tamo još uvijek bio velik utjecaj Rusije, koji sigurno nije donosio ništa pozitivno niti njima kao državi, jer im na neki način blokira taj razvoj prema Europskoj uniji. Znamo da su oni također jedna od država koja je potencijal ima za ulazak. Međutim, tu oni moraju puno više poraditi na tome da bi dosegli standarde koje Unija traži. Hrvatska ima naravno velike kriterije. Tako je, Hrvatska naravno treba imati svoje stavove jasne pri tome. Sigurno da je dobro za mir na cijelom europskom kontinentu, da što više država slijedi jednak europski put. Međutim, kriteriji za sve države moraju biti strogi. Mi znamo da od Srbije nismo raščistili ono što imamo pogotovo po pitanjima nestalih i to mora biti apsolutni prioritet da bi Hrvatska dala suglasnost. Ja se s tim slažem kogo to komunicirao od političara. Drugo, a trebamo im na neki način dati i podršku, jer također je to država koja je nama susjedna, koja treba se razvijati u pozitivnom smjeru, gdje ima i također velik broj građana koji su sigurno afirmativni, koji također žele i razvoj i svoje države i susjednih države, žele biti dio nečega što je dobro i pozitivno. I kroz projekte prekogranične suradnje. I kroz projekte, tako je. I tu bilo dosta partnerstava. Bosna i Hercegovina, naravno. Njih moramo naravno spomenuti. Velik zagovornik. Da. Velik smo zagovornik da Bosna i Hercegovina uđe u Europsku uniju, velik smo zagovornik statusa Hrvata u Bosni i Hercegovini koji se trebaju poboljšavati i dalje. Vidimo da je komunikacija nekad dobra, nekad malo lošija, no u Europskoj uniji postoji jasan smjer, jasna želja, jer je to sigurno jamac stabilnosti i Bosne i Hercegovine kao države u cjelini. Naravno i ovim putem, pošto će nas gledatelji gledati i na radio televiziji Herceg Bosne, podrška i potpora svim Hrvaticama i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Jer evo, ipak mi svi koji smo i članice Europske unije definitivno uživamo veća prava od onih nečlanica Europske unije. Pa evo, u periodu koji je pred nama, što bi trebao biti po vama evo nekakav možda i novi cilj
kao članice Europske unije, demografija, poljoprivreda, što bi mi sada tu još mogli u konačnici onako definirati? Pa evo, u prvom redu to je sigurno što se spomenula gospodarstvo, otpornije, snažnije, jače gospodarstvo, ali kad kažu održivi razvoj, to je sad opet pitanje što to znači, zapravo guramo li gospodarstvo samo da proizvodi više resursa, koristi više dobara da proizvodi, tu nekak, na neki način možemo reći da se razvijemo, međutim onda imamo drugi problem, to je nedostatak radne snage, pa dolazimo i do demografije. Ja bih rekla da je to cijeli paket. Znači, kada govorimo o smjeru gospodarstva, kako želimo da gospodarstvo bude, koje su to dijelovi segmenti gospodarstva koji trebaju najveću podršku i potporu, poljoprivreda je sigurno jedna od tih. Ja sam nedavno nešto i komunicirala da poljoprivreda mora biti u fokusu svih budućih vlada. Temelj proizvodnje hrane u poljoprivredi. To ne smijemo zanemariti i zaboraviti. Sad moramo vidjeti kakva je to proizvodnja, koliko je ona izložena klimatskim promjenama, vremenskim utjecajima, što u poljoprivredi treba mijenjati. Možda više sad nekakve tradicionalni načini bavljanja poljoprivrednom polako nestaju. Pa tu dolazi do velikih problema u poljoprivredi i kod samih poljoprivrednika. Tu im treba dati puno veću podršku. Sustavi za navodnjavanje. Ako govorimo, tako, ako govorimo o nekakvim velikim emisijama CO2 koje se događaju u poljoprivredi, pogotovo u stočarstvu, onda moramo naći adekvatne načine kako ćemo te emisije možda nadomjestiti, zamijeniti, ne odmah zaustaviti razvoj stočarstva kao takvog, kao što se događa. Vidjeli smo velike prosvjede poljoprivrednika diljem Europe. Znači vidimo da u sektoru poljoprivrede svakako treba usmjeriti snažnije svoje politike. Na razini Europske unije, ali prvenstveno našoj nacionalnoj razini. Nama je to jako važno za Slavoniju. Imamo resurse, ne smijemo ih ne koristiti. Resursi Slavonije se moraju koristiti u proizvodnji hrane. I tu možemo sigurno biti i samodostatni, što znači da moramo imati dovoljno proizvedeno količine hrane, ne samo za svoje potrebe. U komunikaciji, naravno, i sa svim drugim državama možemo ponuditi i neke svoje brendove. Ja sam se snažno zalagala da razvijamo planove industrijske tranzicije po regijama. To je sada imamo tu mogućnost. Možda i da se u hotelima na Jadranu više koriste proizvode i Slavonije, Baranje i Srijema isto. I također to je jedna od tema koja je vječna, ja bih to tako rekla. Međutim, mi ovdje možemo stvoriti brendove, pa neka onda ti hoteli traže slavonski proizvod zato što mu je to atraktivno i zato što njegov gost to želi. Znači, moramo se ponovo vratiti na stvaranje brendova i kvalitetu, ne samo kvantitetu u proizvodnji. Kažem, tu su otvoreni fondovi, postoje mogućnosti, bit će natječaj i svakako pozivam sve proizvođače da se fokusiraju na to kako mogu proizvesti nekakve nove proizvode sa dodanom vrijednosti i koji će možda, da ne spominjem sad neke stare tvrtke, ali sigurno biti proizvod koji će se kupovati diljem Hrvatske i u svim zemljama Europske unije po kojem ćemo biti prepoznati. Imamo ga možda u drvnoj industriji, u prehrambenoj industriji, spominjali smo i ICT, kulturne, kreativne industrije. Dakle, ima tu niz mogućnosti gdje mi možemo biti nositelji nekakvog i predvodnici nekakvog brenda. Ne samo Slavonija, tako i cijela Hrvatska, znači regionalno su napravljeni programi. Tu mogu biti naše snage. To trebamo prepoznati i jednostavno dopustiti svakoj regiji da koristi one resurse koje ona ima. To je često izazovno, ali to je put ili način na koji su određene druge države postigle razvijenost svojih regija koje su bile zapostavljene. Tu su vam, ističu vam se primjeri najrazvijenijih sada regija i Španjolske, pa i Italije, gdje su oni kroz taj način, jednostavno fokusirajući se na svoje prednosti i snage koje imaju, prepoznavajući i slabosti naravno, ali fokusirati se na prednosti, poticati ih, su postigli status razvijenih regija. Evo, i pošto smo došli do kraja naše večerašnje emisije, rado bih nastavio ovo što ste rekli. Stvarajmo nove brendove, evo, i s tim bih i želio definitivno i završiti večerašnju emisiju. Poštovani dragi gledateljici i gledatelji, hvala vam na vašem praćenju. Naravno, zahvaljujemo se i našoj večerašnjoj gošći, gospođi Nataši Tramišak. Ugodan vam ostatak večeri i laku noć. Hvala vam svima. Hvala.